temu postpotresne obnove u gradu Zagrebu koja je, kao što znate, jedan od najvećih izazova pred novom gradskom vlasti. Mi vjerujemo da ćemo mi biti ti koji će upravljati gradom nakon ove nedjelje. Međutim, u svakom slučaju svi se politički aktori slažu da je to jedan od najvećih izazova, jedan od najvećih problema. Htjeli bi nešto reći o tome danas na konferenciji za medije. Kao što znate, u razinom potresu ožujka je oštećeno u Zagrebu 25.000 zgrada. Oko 6.000 zgrada ima crvenu ili žutu naljepnicu, što znači da su neuporabljive ili privremeno neuporabljive. Međutim, od svih tih broja zgrada, što se tiče zahtjeva za obnovu, predani su zahtjevi za obnovu državnim institucijama samo za 1/5 tih zgrada, što je poraz i grada i države. U tom smislu, ono što smo već najavili, ja ću to kratko isto ponoviti, da ćemo osnovati ured za obnovu, da ćemo u taj ured za obnovu prebaciti administrativce i pravnike koji nisu potrebni na nekim drugim poslovima u gradu Zagrebu, nekim drugim gradskim uredima. To će sve biti dio preustroja gradske uprave koje smo najavili u našem programu, kako bi gradske zaposlenice pomogli ljudima prije svega da popune zahtjeve za obnovu, da im pomognu u prikupljenju projektne dokumentacije, da to naprave na terenu, znači da izlaze na teren za svaku oštećenu višestambenu zgradu ili obiteljsku kuću i da se to ubrza i olakša. Isto tako smo najavili da ćemo iz proračuna financirati projektnu dokumentaciju za, tj. Predfinancirati, budući da bi ona isto tako trebala biti subvencionirana, odnosno financirana u većoj mjeri od strane države. Međutim, pitanje je kada će to konačno taj novac se odvojiti u državnom proračunu, mi ćemo na to isto tako vršiti pritisak kao oporba u Saboru. Međutim, da se napravi taj prvi korak, predfinancirat ćemo to iz gradskog proračuna. Ta projektna dokumentacija će pokazati za svaku višestambenu zgradu ili obiteljsku kuću koliko će koštati cijela obnova, po kojim sve modelima prema zakonu se može ta obnova financijski izvršiti,